Himalajski cedar nosi kod stabilnosti i unutarnjeg autoriteta. Osjećaš li da si izgubila unutarnji oslonac? Kao da ti tlo pod nogama stalno mijenja oblik. Kad vanjski svijet postane preglasan, cedar je onaj koji vraća unutarnju vertikalu. On ne smiruje, on centrira. Znanstveno djelovanje cedra bazira se na seskiterpenima, himahalenu, atlantonu i cedrolu. To su seskiterpeni s izraženim sedativnim i stabilizirajućim učinkom na središnji živčani sustav. Cedar smanjuje aktivnost amigdale i potiče prefrontalni korteks, centar svjesnog odlučivanja. Djeluje na limfni sustav, potičući detoksikaciju i cirkulaciju, što tijelu vraća osjećaj lakoće i reda. Njegov kvantno-informacijski sloj pulsira između 10 i 12 Hz u području koherentnog uma. To je val stabilnosti, elektromagnetska matrica koja povezuje duhovni dah i fizičku snagu. Informacijski kod cedra gradi strukturu. On sinkronizira moždane hemisfere, usidruje energiju u os središnjeg tijela. U toj ravnoteži javlja se osjećaj unutarnjeg autoriteta, mir koji ne treba dokazivati. Himalajski cedar nosi arhetip profesora. Njegov arhetipski ton je stup svijesti. On donosi mudrost koja ne objašnjava, nego zrači. Njegova prisutnost stvara osjećaj povjerenja u život, u proces, u sebe. Mirisni kod će te potvoriti i potaknuti sljedećom afirmacijom. Stojim čvrsto, moja snaga dolazi iznutra. Moja prisutnost je moj autoritet. Cedar ne uči kako biti snažan, on te podsjeća da snaga već postoji u tvojoj tišini.